Drage gledateljice, poštovani gledatelji, dobra vam večer u prvoj bujici ovoga tjedna. Bujica ima goste i to je nekima očito problem, koji nemaju dlake na jeziku, koji imaju bogate biografije, vrijedne biografije i koje nacionalna televizija, unatoč svemu što su učinili za Hrvatsku, kao i neke druge televizije, nažalost, ne smije zvati. Zato večeras ekskluzivno u našoj emisiji, nakon dugo vremena, pozdravljamo general bojnika Ivana Tolja, ratnog načelnika političke uprave Ministarstva obrane i Hrvatske vojske. Gospodine generale, dobra vam večer. Dobrodošli u Bujicu. Bolje vas našao. Osim što je bio ratni načelnik političke uprave, a svi ga pamtimo s onih legendarnih snimki kada je Hrvatska pobjedila 95. velikosrpskog agresora, gospodin Tolj je utemeljitelj HDZ-a. Bio je zastupnik u drugom sazivu Hrvatskog državnog sabora, književnik je, pjesnik, novinar, osnivač i glavni urednik Hrvatskog vojnika i časopisa Velebit. Bio je jedan od najbližih suradnika doktora Franje Tuđmana, oca suvremene Hrvatske države. Isto tako, glavni inspektor HVO-a, aktivan na južnom bojištu. Ono što se možda u političkim krugovima manje zna, pa je možda nekome manje zanimljivo, ali kulturno javnosti ne bi trebalo biti. Gospodin Tolj je i autor desetak vrlo vrijednih knjiga koje su prevedene na čak 20 svjetskih jezika, a posebno ih ovdje izdvojio antologiju ratne lirike koja je privedena čak, čini mi se, i na kineski i na arapski u tom strašnom času. Ovdje mi je donio jednu knjigu koja ima meni drag naziv Drinske elegije. O svemu tome ćemo govoriti u ovoj emisiji, naravno i o aktualnim stvarima. Imamo i treću rundu prepirke predsjednika Milanovića i Plen Kim Moona. U svakom slučaju, prije priloga, gdje ćete to vidjeti, imamo jedan netipični početak. Gospodine Tolj, ovo nismo uigravali, ali htjeli ste 2-3 minute na početku za nešto posebno. Hvala vam za to dopuštenje. Koliko sam vidio, vi u emisiji, s obzirom na orijentaciju vaše emisije, niste zvali ljude iz kulture, književnosti, glazbe, ozbiljne i tako dalje. Pa ovom prilikom dopustite mi da predstavim ja i taj dio svijeta koji je jako zaslužan. Dođu ponekad, ali ljudi vole politiku, šta ćete? Je jako zaslužan za ovo što danas imamo, a imamo suvremenu Hrvatsku državu, koju su sanjali mnogi pjesnici. Nakon teških dana iza 71. godine, nakon tog hrvatskog proljeća, sumornog nekoliko godina kasnije, kad sam vidio ko je sve završio u zatvoru, ja sam napisao jednu pjesmu koju vidim i doživljavam barem ja i mogu je smatrati aktualnom i danas. Valja priznati, naziv je pjesme. Dopustite mi da to ukratko pročitam. Bilo kako bilo, valja kazati u lice neplodnu vremenu neplodnost. A i kad se iziže nad vratom sjekira i plodnu vremenu plodnost. Pri tome pripaziti na hulje u duši. U neplodnosti zbog sjekire, u plodnosti zbog trpeze. I onda glasno nazvati sve i svakoga njegovim imenom. Suši reći pogibio žeđi i opasnost od prljaštine. Svi se na rijekama peremo, pa i mrtve svoje peremo, da ih čiste ostavimo zemlji. I priznati valja ono najteže, da je Hrvatska mater jedino zakonita i kada proždire. A tako se nekako postaje, a možda i ostaje u nečem. A Drago Ivanišević je u jednoj prekrasnoj pjesmi Hrvatskoj napisao da ja kao Hrvat, brat sam sviju ljudi,
i koji god idem sa mnom je Hrvatska. A moj nezaboravni prijatelj Zlatko Tomičić, veliki pjesnik, uznik i patnik, napisao je pjesmu Hrvatska 66. godine na Ohridu. Hrvatska, gujo pod kamenom, kod nate s mržnjom stane, pasće mrtav od otrova tvoga. I još bi jednoga pjesnika citirao, Branka Miljkovića, koji pripada srpskoj književnosti, a majka moj Hrvatica, jako je volio Hrvatsku i Zagreb. Skončao je život negdje na Medvešćaku 60. godina. Zlatko Tomičić mi je pričao da su to bile vrlo sumnjive okolnosti. On je pretpostavio da ga je UDBA likvidirala, ili KOS tadašnji. On je u jednoj svojoj pjesmi napisao, hoće li sloboda umeti da peva ko što su sužnji pevali o njoj. Ovo što sam vam sada pročitao, ovo je otprilike, ovo su stožene točke moga života. Svega što sam radio. Pa sve do Domovinskog rata, u kojem sam se inspirirao upravo s ovim Hrvatska gujo pod kamenom, odate smržnja ostane, pašće mrtav do otrova tvoga. Upravo tada kad smo bili nenaoružani, goloruki, i kad je ta velikosrpska, četnička, jugoslavenska soldateska krenula na nas. Eto to. Najrađe bih zapljeskao, imat ćemo i za to vremena. Gospodine generale, tko su danas te hulje u duši i sa čije se trpeze časte? O, ima ih. Ima ih jako puno. Hrvatske trpeze. Danas ili minuli godina, sad već možemo govoriti o desetljećima. Ta Jugoslavija, nesretna druga, komunistička, trajala je koliko? 45 godina. Nismo mi više tako maloljetni. Mi trajimo 30 godina. Nakon 2000-te, ali naznake toga su bile i prije 2000-te, nakon završetka ratnih operacija, počeli su se događati nevjerojatne stvari u Hrvatskoj. Takve da se nad njima zamislio pokojni predsjednik i utemeljitelj Hrvatske države, dr. Franjo Tuđman, pa kako sam imao čas s njim često razgovarati, već po liniji i funkciji koju sam obnašao, rekao mi je da se kani sa takvim obračunati. Kad vam je to rekao? To je moglo biti negdje 96. godine. Neka se, kaže, malo se strpiti još, inače ćemo krenuti u čišnje redova, dakle, tih nevaljalaca na hrvatskoj političkoj sceni, svakojakih. Ali nekako nije još uvijek trenutak, trebamo učvrsti Hrvatsku. Vidite, ta njegova teza da trebamo učvrstiti Hrvatsku imala je opravdanje 90. i 91. godine. Jer da smo u bilo kakvo raščišćavanje onakvi, nikakvi i goloruki, pa i neuki u nekim stvarima, da smo krenuli, mi ne bi uspjeli. Mislim da bi nas zdrobili. Međutim, danas se često... Vidite, u tim trenucima, uprostite, pa možete... Izvolite. U tim trenucima, kad smo imali ništa, bio je ponovno pokušaj da se dvije vojske formiraju. Preko HOS-a. Dakle, HOS kao posebna vojska i tu je Paraga odigrao određenu ulogu. Po meni je nikada prihvatljivo. Međutim, to je sretno završilo i HOS se sa svojim oznakama, svojim emblemima junački integrirao u Hrvatske oružane snage, u Hrvatsku vojsku i dao nemjerljiv doprinos. Kako ste vi kao svjedok vremena, dakle, svašta se danas govori o tome, međutim, vi ste svjedok tih situacija. Kako vi danas reagirate na napade na HOS? Ti su napadi potpuno neopravdani. Ma ta hrvatska djeca, ti goloruki, golobradi dječaci, oni su dakle krenuli u rat s takvim srcem, s takvom voljom i s takvom ljubavlju prema svome narodu i hrvatskoj domovini, da ja mislim da to nema ni presedana u povijesti ostalih europskih naroda. I položili su živote.
većina njih, izranjavana, uništavana. Sjetimo se Vukovara. Samo Vukovara, da ne govorimo o ovim drugim bojištima. Iza toga imali su na rukavu, imali su svoj amblem, dakle svoj grb, kao što su sve postrojbe imale, na kojem je pisao pozdrav za dom spremni. I molim vas lijepo, to tada nikoga nije smetalo. Rat je bio, bili smo napadnuti, mi smo se branili, niti se to naglašavalo nešto specijalno. Taj pozdrav je bio, koristili su ga ne samo HOS-ovci, dakle pripadnici izvorno HOS-u, nego su ga i hrvatski vojnici koristili. Da bi se to, eto, danas proglasilo ustaškim pozdravom, fašističkim i tako dalje, iako to nema blage veze s tim. Ništa u tom pozdravu za dom spremni nema nikakvih, dakle, tu natuha nema koje bi ugrožavale nekog drugog. Potpuno legitimno, potpuno normalno braniti svoju domovinu. A ako idemo do kraja, onda je ustaški pozdrav bio za dom i poglavnika spremni. Koji nije hrvatski narod, molim, ni tada u takvoj nezavisnoj državi Hrvatskoj, hrvatski narod nikad nije prihvatio, dakle, građanstvo nikad nije prihvatilo za dom i poglavnika spremni, a taj za dom spremni je zaživio na taj način, pa zato se ona neki u određenom smislu aktivirao, jer izražava spremnost na obranu. Dajte mi recite, to je bio i jedan od prijepora unutar generalskog zbora u kojem ste podnijeli ostavku. Kako u tom kontekstu vidite riječi predsjednika generalskog zbora Pave Miljavca, koji je i obračunavao sa HOS-ovcima, i kada god se treba javiti za riječ, kada to odgovara aktualnoj političkoj vrhušci, on je na toj liniji? A vidite, što se tiče te situacije u Hrvatskom generalskom zboru, da se razumijemo, kad je taj zbor nastajao, ime tome Hrvatskom generalskom zboru, zašto nije neskromno reći, ja sam ga dao. Oni su mislili da treba zvati generalski kor ovako, onako, ja sam rekao, ne, neka bude hrvatski, neka bude generalski, neka bude zbor. Znači, vi ste autor imena. Ja sam autor imena zajedno sa generalom Rojsom, Stolom i Krešićom, sjedili smo i napisali, i oni su prihvatili taj prijedlog. I tako je nastao. A tada Miljavca nije bilo u priči. Miljavca je došao potpuno kasnije, 5, 6, 7, 8 godina kasnije. I nakon Krešića je preuzeo Hrvatski generalski zbor. Dakle, sve u redu. Međutim, postupci Hrvatskog generalskog zbora, to podilaženje svakodnevnoj tekućoj politici, taj oportunizam, to nereagiranje na nekakve očite stvari gdje bi morali hrvatski generali reagirati, pogotovo oni koji su umirovljeni, imaju se pravo baviti politikom, to je sve izostalo. I, nažalost, nijedna inicijativa u tom smislu nije prolazila i bila je blokirana. Kad je god trebalo ići prema javnosti, to je nekako se... I onda, što je prevagnulo? Prevagnuo je trenutak kad je Budimir Lončar, taj vremešni ministar bivše SFRJ vanjskih poslova, trebao dobiti da bude počasni građanin grada Zagreba. I to je prelilo čašu i na Stepinčevo je meni proradilo ujutro. Oni su otišli na misu u Krašić, ja nisam. Išao, sjeo sam za stol i odlučio sam napustiti Hrvatski generalski zbor upravo zbog toga. Prije toga sam molio kolege da interveniraju da taj čovjek ne dobije. Onda su rekli da to nije njihove kompetencije, da oni to ne mogu spriječiti, tako dalje. Ja sam njima rekao, ja znam da vi to ne možete spriječiti. Ali vi možete u javnosti reagirati. I to je stalo od tome. Je li to zato što je Bandić dao prostorije? I slušajte, sad, koji su to razlozi? Dakle, ne znam. Uglavnom nisu htjeli reagirati. Pa dobro, puno toga se plete oko toga Lončara. On je siva eminencija, kažu dan danas. Dakle, čovjek skoro ima, ne znam, 100 godina. To je nevjerojatno, jel? I onda sam ja sjeo i napravili smo tu ostavku, koju je vrlo spremno potpisao zajedno sa mnom general Ivan Kapolar. Dakle, čovjek, to se ne zna isto,
vrlo zaslužan za organizaciju obrana u Vukovaru. Čovjek koji je spremno otišao braniti hrvatski narod u Bosni i Hercegovini i proveo puno vremena na južnom bojištu. Idemo sad na ove aktualne stvari. Dragi gledatelji, kao što sam vam obećao u petak, sad ćemo vidjeti jedan kratki prikaz treće runde okršaja predsjednika Milanovića i briselskog namjesnika Andreja Plenkovića. Gospodin Plenković je bio štićenik u svim režimima. Gospodin Plenković je, da, na temelju lažne dijagnoze anemije, krajem 80-ih, izbjegao služenje vojnog roka koji bismo svi mi rado izbjegli. To vam je komunist, to je Jugoslaven, to je udbaš, to je sin Kosovca. Gospodin je bio štićenik. Gospodin je bio lojalan sluga tog režima. Pa krene spominjati članove nečije obitelji. Možda je njegova majka, normalno štiteći svog sina jer je mogla, koja majka to ne bi napravila, zeznula Jugoslavensku narodnu armiju i uskratila je usluge jednog genijalnog vojnog komandanta. Pa nekom komunističkom zlatnom mladeži. To nisu sinovi Stipe Šuvara i sličnih velikana uspjeli, a htjeli su, jer ne ide. Ali drugi red crvene buržazije to mogao. Pa nekim ko misli loše o predsjedniku Tuđmanu. I da, gospodin se zajedno sa svima nama, tokom službe, rugao Tuđmanu i nije o njemu imao nikakvo mišljenje. To zna 50 ljudi. E tu je bit. Kako je politički disao, pa to znam ja još 20 ljudi. Dakle, to je nikakav HDZ. Tu je catch. Natjerala ga je Kosor da uđe u HDZ i to je prihvatio da bi mogao ući u Sabor. Nije htio čak ući ni u HDZ. E to tako ne ide. To tako ne ide. On je odlučio biti političar. Naravno, u SDP-u nije mogao proći nikako, jer zatvoreno je bilo. Način na koji to radi je do sada nevjerojatan. Šta je radio gospodin Plenković u vrijeme kada je bio visoki povlaštenik HDZ-a, kada je preko reda ušao u Hrvatski sabor, u kojeg je utrpala gospođa Jadranka Kosor, tako što ga je prethodno, i to zna stotine ljudi, natjerala da uđe u HDZ. Nije osobito kreativno, je li tako? Nije puno smišljao. Šta je napravio kad je došao u Zagreb? Pa drugo ili prvo se javio meni. Tada već velikom predsjedniku SDP-a i kandidatu za premijera, to je bilo skoro pa izvjesno. Pa ne bi se usudio nazvati. I da vam ne prepričavam taj razgovor. I sa Orsatom Miljanićem u to vrijeme njegov. En dosta toga. 5 godina kasnije rušio je Karamarka, koji ga je opet ničim zasluženo poslao u Europski parlament. Da tamo pije kavu, jede kroasane i praline i čeka svoj slavni trenutak. Mi se inače bavimo ozbiljnim poslom. Predobro se znamo, dragi prijatelju. I ja, i ti, i Orsat, i nas još 20, da ne bi znali ko si i šta si. Pa nekakvim gojencem. Kao plaći patak. Kao u nekakvom razredu u školi gdje dođe neki buli koji glavni gnjavi svakoga, otprilike, kako bi rekla djeca, koksa ih u razredu. To zaslužuje nominaciju za novu vrstu Nobelove nagrade, one za logiku. Dakle, Plenković se upravo kandidirao. Ja sad duboko svjestan da daljna polemika u biti šteti i meni. Pa komu je kriv? Njemu vjerojatno ne. Mogu bi sad tu svašta govoriti, dakle, i u odnosu gospodina Dragana Kovačevića sa Plenkovićem. E, sad ćemo tu podvući crtu. Kokaina nemate. Da ja imam neke aluzije da je on narkoman, pa i da sam šmrkač kokaina. Da on konzumira kokain. Pretpostavljam da mu je neprihvatljivo da moja bude zadnja. Ne dam. Možda na kraju. Sad ćemo podvući crtu. Ako ima vremena. Za desert. Ne dam. Dakle, Nobelovac iz logike. To je on. Ne znam da li ima alergiju. Ne znam da li je prehlađen još od naše debate iz 2016. godine. Imam problema samo sa sezonskim alergijama i zato mi nos stalno radi. Nikakva to zafrkancija nije. Mislim, to kaže čovjek koji u životu u najvećoj opasnosti bio kad ga je neko faulirao na basketu. Koji je igrao svejedno što ima anemiju. Dakle, on mi puno energije. Pa dobro, zar mu nije neugodno? Zar mu nije neugodno? To sve skupa nije normalno. Ništa u tome ne sadrži riječ normalno koja je bila nekakav valda kardašijanski, u sav respekt prema kardašijancima, logo nekakve kampanje prije 9 mjeseci. Nema tu ničeg normalnog. Ajmo opet, logičari, Nobelovci iz logike. Pa vozi Miško. Ja nisam bio ničiji štićenik u Ministarstvu vanjskih poslova. Osobno, baš ničiji. On je... Da ovo blato
koje Milanović nastoji uvući prije svega mene. Isti ili veći dio vremena koje sam ja bio u diplomaciji, a to je skoro 12 godina, smo bili ili on vani ili ja vani, ali smo se sretali, on dolazio kod mene doma u Briselu. Mene i moje žene, mog sina koji se gledali, smo finale Wimbledona zajedno, išli na večere po Briselu, bili smo okej. Okay. Ničeg simpatičnog, ničeg duhovitog. Štićenih svih sistema, pa sada i ovoga. I isključivo mu je u interesu i pred očima osobni probitak, karijera i ništa drugo. Žao mi je da tako vrijeđa. Tako će vas napustiti 2024. godine, kada ako vlada opstane, dođu izbori, on će dati ostavku nekoliko mjeseci prije europskih izbora, iskonstruirat će novog predsjednika ili predsjednicu HDZ-a i kandidirat će ga ta ista ekipa za Europsku komisiju. Pa to je napisano u dječjim almanasima. Ja smatram da je to dobro. Mislite da ljudi koji su trenutno nervozni zbog korone, jer su stvarno nervozni, dakle, da ih ja činim nervoznima i da ja potičem taj lanac nervoze, ili možda netko ko kaže pobjedili smo koronu, pa nismo pobjedili koronu, Milanović je kriv, hello, high five, die five, Novak Đoković, mislim, a valjda ljudi nešto vide, kvragu, ja sam uvijek polazio od toga da ljudima ipak nešto jasno. Namjerno, dragi gledatelji, nismo nikakve komentare davali unutar priloga, jer bih zaista volio jednog ozbiljnog čovjeka koji je radio u ozbiljnom državnom vrhu sa ozbiljnim predsjednikom, ozbiljnim premijerima, da on to prokomentira. Recite. Ovo je nevjerojatno. Gotovo ovaj slijed kako ste ga vi prikazali. Pa to se po mom dubokom uvjerenju u jednoj normalnoj državi ne može dogoditi. Predsjednik Republike sa predsjednikom vlade na ovoj razini razgovaraju i komuniciraju. I to u situaciji koja je za Hrvatsku vrlo ozbiljna. Prvo, kompromitira nas to vani. Čini nas još neozbiljnijima nego što jesmo. I jednom i drugom valja poručiti da pod žurno prestanu. I da ovaj narod u krajnjoj liniji uopće ne interesira ko je u pravu i čiji je ego jači. Da li Plenkovićev, da li Milanovićev. Ali ima jedna stvar meni osobno najzanimljivija i to predsjednik Republike Milanović bez ikakve zadrške u sebi priznaje kako su zajedno stolom u nekom salonu, negdje u bijelom svijetu, vjerojatno dobro objedovali i večerali i rugali se predsjedniku Republike, tadašnjem doktor Franji Tuđmanu, koji je utemeljio Hrvatsku državu. Vi vjerujete Milanoviću, dakle? Pa gledajte, ja ne znam zašto to Milanović, meni je teško vjerovati da bi Milanović to lagao ili rekao da i on to radi. Ima se smijao zajedno sa Plenkovićem. Kako vi kao utemeljitelj HDZ-a doživljavate činjenicu da danas HDZ i Hrvatsku državu vodi čovjek koji se rugao predsjedniku Tuđmanu? Gledajte, u Hrvatskoj mnoge nenormalne stvari su postale potpuno normalne. Mislim da se u Hrvatskoj niko ne čudi tome. Ugledajte, cijeli niz ljudi nakon odlaska predsjednika Tuđmana s ovoga svijeta i urušavanja svih društvenih i državnih procesa i suverenizma smo zapravo upali u ovo u čemu jesmo. Kako oni to danas zovu, ne znam. Novi suverenizam. Novi suverenizam. Ajmo redom. Sanader. Ja to otvoreno sad da kažem. Golemo razočaranje i prevara. Brat svećenik, sestra, časna sestra, katolička obitelj. Neki su ga tada već počeli zvati oca domovine. Novi otac domovine. Znate kako je završilo? Tako kako je završio. Nakon Sanadera, igrom okolnosti, došla Jadranka Kosor. O ženama samo dobro. Ajmo dalje.
Nakon toga dolazi Karamarko, je li? Kojega prima u HDZ, molim. Prima u HDZ Jadranka Kosor. Isto tako mislim da je i Plenkovića primila u HDZ Jadranka Kosor. Znači i tu Milanović je u pravu. Čekajte, to je činjenično, to je činjenično stanje. To su ipak ljudi duboko već u 21. stoljeću. Otišao je Tuđman, otišla je 2000-ta. Dakle, oni dolaze, pa normalno, mladi su ljudi. Oprostite, generale, jeste imali kad priliku poznati Plenkovića, Milanovića? Ja se s Milanovićem nikad u životu nisam sreo. Ali sam pratio što radi. Što se tiče ovoga Milanovića, pa mislim, ja potpuno bez ikakvog problema, ja vam sada mogu reći. Moj dojam koji je. Ja sam u tom čovjeku, bez obzira, uvijek vidio jednu nacionalnu svijest. On je ipak bio uvijek hrvatski orijentiran. To smatram pozitivno. Bez obzira na neke stvari, dotaknut ćemo se i toga. Što mu zamirate, što recimo od zadnjih poteza podržavate? Potpuno, što podržavam? Ajmo krenuti pozitivno. Napravio je jedan vrlo veliki potez. Vrlo značajan za ovaj naš jadni, ugroženi hrvatski narod u Bosni i Hercegovini. Odlikovao je gardijske brigade, javio se, dao im je potporu, na taj način priznao njihovu borbu, njihov doprinos za oslobođenje ne samo Bosne i Hercegovine, nego i Hrvatske. A tome ste i vi, između ostaloga, na terenu svjedočili? Dobro, ja sam svjedočio na taj način da znam točno kako su stvari izgledale. Jer kad je... Ja sam... Da ne bismo previše duljali, reći ću to. Dođe sam da su upili veliki problemi. Negdje početkom, krajem 1992. godine. Na bojištu. Zahuktao se taj namješteni muslimansko-hrvatski rat. Jer tu strane službe nisu čiste u tom pogledu. I to do toga nikad nije trebalo doći. Kad se to dogodilo dolje, došlo je do velikih, pa čak i krvavih operacija. I pokojni ministar Gojko Šušak me je pozvao sebi u kabinet i kaže, rekao mi je, doslovno citira, Ivo, molim te, ako ikako možeš idi dolje, krv je do vrata došla, moramo to nekako zaustaviti, nešto se mora učiniti. Jesi li ti spreman ići? Svako da jesam. I onda se napravila jedna ekipa koja je smijenila ondašnji stožer, koji je doslovno zapao u snijegu u godinu Vakufu u određenim operacijama i mi smo kao novi stožer došli dolje. Ja sam sa ovim zaduženjem formiranja političke uprave da im pomognem u tom pogledu. Ja sam instruirao onoga Koštromana, Igracija, i kasnije sam preuzao na sebe glavni inspektorat Hrvatskog vijeća obrane. Do trenutka kad me ponovno zvao, inzistirao pokojni predsjednik, da se moram vratiti u Zagreb, da me treba i da moram biti u Zagrebu. Vratimo se na Milanovića. Znači, naveli ste jednu po vama pozitivnu stvar. Koja je negativna? Dakle, to je jako veliki napredak. To se nitko do Milanovića na taj način nije usudio reći. Osim toga, on je rekao takozvano službeno Sarajevo. Jer na ovaj način to Sarajevo nije službeno. Što kažete o Plenkoviću? Njega ste sreli. Milanovića niste nikad sreli, znači. Ne, ja Milanovića nikada nisam sreli. Pa dobro, to mi je logično, dolazi iz lijevog kruga. Ne samo to, nego čujte, on je i mlađi čovjek od mene, a i on je bio na drugim mjestima gdje sam nije bio na onim. U ono vrijeme kad sam ja bio djelatan, on nije bio. Dobro, osnivač ste HDZ-a, jeste Plenkovića kad sreli? Plenkovića sam ja sreo onda kad je ušao u HDZ. To znači vrijeme... 2011. Tako, Jadranke Kosor. Kad je službeno ušao u HDZ i dobio potporu. Tad sam ga... On je ostavio na mene vrlo dobar dojam.
jednog uglađenog gospodina, čovjeka koji je školovan, koji je spreman za tu vrstu funkcija u najmanju ruku u tom diplomatskom poslu, vrlo visoko. Tada ga nisam vidio kao predsjednika ovoga HDZ-a. Ali jednog diplomata od formata koji zna radi svoj posao, čovjek školovan, govori fino strane jezike, jel? I ostao mi je dobar dojam. Iako su mi neki tada govorili, pa on je iz tog miljeja, on je ovo, on je ono. Međutim, ja, znate što... Iz kog miljeja? Onda režimskog, komunističkog i tako dalje. Međutim, ja se na to nisam obazirao nikad. Meni su prihvatljivi ljudi iz tog miljeja bili. Dakle, od 89. pa nadalje. Imam iskustvo životno. Pod uvjetom da je cilj jedan jedini, a to je ostvarenje Hrvatske države. E, sad da poentiramo. Dakle... Doista su bili potrebni. I ta lijeva opcija, i ta desna opcija. I danas je potrebno, kad bi bilo... Ok. Međutim, kad nekog opisujete kao briljantnog, zna jezike, finog, profesionalnog, uglađenog... Znate, kažu neki ljudi, i Messi je fenomenalan nogometaš, ali je problem u tome što ne igra za Hrvatsku. Da, gledajte sada. Ovako. Sad ću vam vrlo, vrlo jasno odgovoriti. Jedina politika koja je prihvatljiva. Dakle, od stvaranja Hrvatske države do danas, jedina politika koja bi trebala biti prihvatljiva, to je suverenistička politika. Ako smo mi čekali tu suverenu državu, međunarodno priznatu, pa stvarno od 1102. godine, to je doslovno tako. Bili smo stalno u nekakvim asocijacijama. Porobljenje Turaka, Austrijanaca, Mađara, ovako, onako, da to sve skupo ne nabrajamo. Ne nabrajamo i ne ulazimo u povijest. Pa je li moguće da sad, kad se taj san ostvario, da mi taj suverenističku viziju izigravamo? Tko izigrava suverenističku viziju? Ako ste priznata, međunarodna priznata država, bez obzira što smo mi brojčano maleni, ali vi sjedite za stolom. Vaša se zastava vijori u jedinom narodima. Kako biste vi opisali politiku koju vodi aktualna vlada? Je li to suverenistička politika? Ili je... Znate, ovako. Ako mene pitate, ja sam bio uvijek rezerviran sa ulazom u Europsku uniju Hrvatske. Pojavio sam se jednostavno odnosa brojki. Što je 1% ili 0,5% u odnosu na 500 i koliko miliona stanovnika, jel? I što smo mi u cijeloj toj igri ovih velikih država za stolom? Bojao sam se mnogih stvari, od slobodnog tržišta, odlaska Hrvata za bolje životom. I nažalost, puno toga se to pokazalo da je moj strah, a ne samo moj, bio opravdan. Na kraju krajeva biti skeptik u određenom smislu je legitimno pravo svakog čovjeka. Pa dan danas, sad kad smo članovi Europske unije. Ali sad smo mi članice Europske unije. I mi moramo u punom kapacitetu. Svaki hrvatski političar, dakle predsjednik vlade, predsjednik republike, itd. u punom kapacitetu sve svoje legitimne mogućnosti kao subjekta političkog države koristiti da ostvarujemo svoje interese. Vox populi, vox dei. Ne može biti. Nije Bog... Vox Dei nije u Briselu. Vox Dei je gore na nebu. A Vox Populi je ovdje konkretno. Volja ovoga naroda mora biti, dakle, izražena na izborima. Mora biti ono na čemu se gradi sadašnjost i snuje budućnost. Stjepan Tuđman, vaš prijatelj i sin prvog hrvatskog predsjednika, kaže da zapravo Andrej Plenković pokušava napraviti čistku u hrvatskom društvu
kako je napravio prije toga u HDZ-u gdje je posjekao politički glave, uspoređuje ga s Vladimirom Bakarićem, a govor mržnje u navodnim znacima koji zamjenjuje pojam verbalni delikt dovodi do toga da se eto sve skupa uspoređuje sa 71. Što vi kažete? Gledajte, moj prijatelj Stjepan misli tako, ili? Koliko je u pravu, nisam siguran. Da je... A je ločišćan HDZ? Zašto šute u HDZ-u? E, to je sada jedna... vidite, sad ste postavili jedno krupno pitanje. Mene inače to smeta. Da se ljudi u HDZ-u nikada objektivno nisu spijevali ili htjeli suprotstavljati određenim trendovima za koje su osobno mislili da, i osjećali da nisu dobri. I da nisu prirodni. Koji su to razlozi? Pa slušajte, vrlo jednostavno. Zna se koji je razlog. Ugodan život. Funkcija, sinekura neka, članstvo u ovom onom odboru, ova i ona davanja, primanja i tako dalje. Ovaj govor, ni dvojice, u vremenima ove krize grozne, gdje su ljudi prestrašeni, ljudi se boje strašno. Pa ja vidim da je strah veći nego za vrijeme Domovinskog rata. Pa mnogi uspoređuju tu korona pandemiju s Domovinskim ratom. Pa mislim, to je ipak... Ne, to je umjetno. Ko što je vrlo velika mogućnost da je umjetno proizveden taj virus, tako je i umjetno proizveden taj strah. Ja ne kažem da su pravo oni koji to neću postajanje koronavirusa. To sigurno nisu pravo. Ali isto tako nisu pravo ni ovi koji na ovaj način pristupaju. Jer se ugrožava jedan normalan život koliko toliko. Dakle, društveni procesi su zaustavljeni. Škole su u pitanju. Jedna od najvećih šteta je da se ne mogu odvijati, nastava se ne može normalno odvijati. Ni u osnovnim školama, ni u srednjim školama, ni na fakultetima. Što će biti od te naše mladeži? Ako ovo potreba, će li to biti izgubljena generacija? Dobro pitanje. Dajte prije reklama da vas pitam. Danas ću se čuli sa profesorom Hebrangom. Čuli smo zapravo vrlo zabrinjavajuću vijest vezanu uz njegovo zdravlje. Nije pristojno javno govoriti ni o čijem zdravlju, ali kad je već to postala tema, a vi znate pravu istinu, dajte mi recite što se zapravo tu dogodilo. Vrlo jednostavno ću vam reći. Neki dan smo se čuli, pa sam ga pitao kako je sa zdravljem i tako. Ja znam već nekoliko mjeseci da je primao terapiju, ali se nije se išlo s njim u javnost. Bolje je da čovjek se na miru liječi. I rekao mi da je sve u redu, da je terapija prošla odlično i da za 3 mjeseca, kad prođu 3 mjeseca, vjerojatno će vidjeti rezultate do kraja dosadašnje terapije, da će za 3 mjeseca ići na novu terapiju, neku koju je dogovorio. Kako su zvali liječnike koji su u politici, pa u Saboru, što ja znam gdje sve nisu, da s obzirom na ovu situaciju koja nije dobra, da se pridruže i pomognu zdravstvenom osoblju u suzbijanju korone, zvali su i njega. I on je stupio s njim u kontakt i rekao im da ne može jednostavno, jer je pod terapijom i da ima karcinom. 3 mjeseca i tako dalje. Kad je spomenuo ta 3 mjeseca, oni su to sve okrenuli i pokazali da je on rekao da za 3 mjeseca umire. Da su mu liječnici dali samo 3 mjeseca života. Znači, mediji su lažno prenijeli... To je de facto potpuno laž. Izvrnuto. Istina je samo to da je on spomenuo 3 mjeseca, ali 3 mjeseca u kontekstu ovoga. Čekanja na sljedeću terapiju. Evo vidite čime se sve služi. Gledajte, sad, koji je to govor? Je to govor? To je govor laži, ali vi ste sigurno htjeli komentirati ovo govor mržnje. Govor mržnje. Kako vi gledate na govor mržnje? Šta je govor mržnje? Pazite, to je jedna sintagma, to je novo pečeni izum. Vjerujte mi, to je novo pečeni izum gdje se ljudima želi staviti brnjice na usta. Sad vi, što god kažete, govor mržnje. Dobro, kad... To je sada prepušteno slobodnoj interpretaciji ovih ili onih. A tko nam želi staviti brnjicu na ušu? Slušajte, očito to je jedan novi trend. To je valjda nekakva
demokratska, globalistička vizija gdje smo ovakvi, onakvi, više ne smijete ništa, objektivno, gotovo da ništa ne smijete staviti pod obećalo i ispitivati ovako i onako. Čovjek ima pravo na pitanja i na odgovore. I nije govor mržnje ako neke stvari u krajnjoj liniji trebate znanstveno istražiti. Zamislite vi, dakle, kad vi spomenete, ako pokušate, što je, pa to je nevjerojatno, pa mi živimo u Hrvatskoj državi 30 godina. Je li moguće da je govor mržnje kada znanstvenici, povjesničari, ljudi koji se bave s tim poslom, pa ovaj Vukić, je li tako? Koliko znam, on je čovjek pravoslavije, vjerojatno Srbin po narodnosti, koji istražuje Jasenovac. Dakle, ako vi spomenete da ćete istraživati bilo što, podastrijet, pozvat međunarodnu zajednicu da istražuje, da se taj grozni, odvratni teret od 700 tisuća, milijun, koliko oni lupaju, da je stradali ljudi u Jasenovcu, da se to skine sa pleća hrvatskog naroda. To je govor mržnje. To je zabranjena stvar. Mislim, nota bene. Jedan ubijen Jasenovac je zločin. A licitirat, pa teretit hrvatski narod, cjelokupni hrvatski narod bacat i stavljat ga u nekakve procese koji nisu, po meni, uopće dobro. Na kraju krajeva, jest, taj Jasenovac, neka ga istražuju, postoji međunarodni i tako dalje, neka dopuste istraživanje i dajte, treba konačno reći. Kad se govori o nezavisnoj državi Hrvatskoj, kad se govori o toj nezavisnoj državi Hrvatskoj, nesretnoj, kad već jednostavno to želim kazati. Ustaški pokret i Ustaše, pa to je svega bilo 7, 8, 9 tisuća ljudi, maksimalno. I to sa onim Nastašama. Znate, Ustaše i Nastaše koje su. Što je bio ostali hrvatski narod? Pa postojali su i tada nekakve hrvatske vođene snage, gdje jesu postojale. Je li neko služio vojsku? Jeste zato ovo nazvali Drinske elegije? Gledajte, ja sam nazvao Drinske elegije jednostavno... To je bilo 87. Nije, to je bilo hrabro tako nazvat. Drinske, to je jedna poema koju sam ja napisao inspiriran boravkom, obilažeći područja u Drinu, gdje me nevjerojatno pogodilo kad sam vidio da zapravo na cijelom tom području istočne Bosne, živi svega 100 i nešto Hrvata i to u miješanim brakovima. U naznakama Hrvati. Bila je jedna komemoracija 89. 90. Dopustite mi da to kažem, da ne trošim puno vremena. Na tu komemoraciju je pokojni predsjednik Tuđman poslao mene, Donatu Bakovića i Muhameda Zulića. A komemoracija je bila jer su četnici izvršili goleme zločine. To vam je onaj Blitzkrieg. U Podrinju. A spriječen je, zaustavljen je s onim Blitzkriegom ovoga Francetića Krilnika. Koji zaustavio te zločine. I predsjednik je poslao da položimo vijenac, da bacimo u Drinu vijenac i tako dalje. Mi dobro namjerno tamo došli, sve u redu. Ljudi, bilo oko 50, 60, baš i 100 tisuća se skupilo. Mašu zastavama, zavezali su zastave, polumjesec, zelenu i našu. I viču Franjo Alija. Ljudi, viču Franjo Alija. Ja gledam, nisam mogao vjerovati. 100 tisuća ljudi gotovo, viče Franjo Alija. Ja sam ostao zatečen. Dakle, dolazi za govornicu Zulfikar Pašić. Znate ko je to? Adil Zufri. Nemo centar u Švicarskoj i tako dalje. Adil. I kaže, ovdje su Ustaše i Hrvati počinili neviđene zločine. Ni kokoš od njih nije preživjela. Ja kažem Muhamedu Zuliću pokojnom rahmetli. Jel, Muhamede, pa šta je ovo? Ti bi se sad trebao javiti, pa da, idi za govornicu, nek te puste. Mene neće pustiti, vjerojatno. Ajde ti. Pa kaže, ne mogu, šta ću sada reći? Pa
Ali ti vidiš što je taj čovjek izjavio? Zamislite vi takvo izvrtanje povijesne istine, teza, takvo blaćenje Hrvata, hrvatskog... Znači, već sada je postojala frakcija koja je bila za sukob. Pa, vrlo vjerojatno. Jer, pazite, ako je narod, 100,000 ljudi, ako su vikali Franjo Alija, onda znate da je bilo u ljudima puno energije i želje da stvarno budu Franjo i Alija skupa. Međutim, bilo je i onih koji nisu bili. Ali, molim. Vašingtonski sporazum, što kaže? Jasno, ali sad će nam pobjeći vrijeme. Moramo, nažalost, upozoravaju me iz režije na reklame. Tehnopaneli namještaj, najbolji put do modernog, funkcionalnog i lijepog ureda. Ured po mjeri i vašoj želji. Stručna usluga dostave i montaže na vašu adresu. Usluga savjetovanja i projektiranja. Uredski namještaj za ozbiljnu tvrtku. Opremamo čitavu Hrvatsku. Posjetite nas na adresi Heinzlova 66 u Zagrebu. Tehnopaneli namještaj, vaš stalni partner. Natrag smo u studiju. Naš gost je general bojnik Ivan Tolj. Gospodine generale, pričali ste o suverenizmu i suverenistima. Tko je veći suverenist danas? Andrej Plenković ili Zoran Milanović? Ha, moram vas pitati. Gledajte, odgovorite, kako da... Ako idete, izravno. Ovako, vrlo izravno ću vam reći. Ako bismo išli na ovu... na verbalnu logiku, što čujemo i kako govori i tako dalje, po postupcima u što je napravio sa odlikovanjem KV-u brigada i tako, da ih stavljamo na vagu. A možda bi sada u ovom trenutku prevagnuo Milanović s tim da su njegove ovlasti puno manje od... I njegova ovisnost o volji moćnika iz bijeloga svijeta je manja nego Plenkovićeva. Ali jedan oblik, ja ne bih pristao na to da se može Plenkovića proglasiti tako nekakvim dokraja stranim elementom. Međutim, dobro, a kako komentirate njegovu koaliciju sa SDSS-om? S onima protiv kojih ste se... Da? To vrlo decidirano ću vam reći. To je za mene potpuno neprihvatljivo. To je nešto što je neshvatljivo, neopravdano, pogotovo sa ovog suverenističkog stajališta. Kako vi možete... Ali on je rekao, prosite na presici, ovaj, nismo sad to sve da vama ne krademo vrijeme puštali, ima i to, drugi mediji nisu pustili, ali eto, citirat ću, rekao je otprilike ovako, da je od tih događaja 1991. prošlo već 30 godina i da vi koji tako govorite, koji osuđujete tu koaliciju, da vi ništa ne razumijete. Dobro, neki su bili anemični pa nisu sudjelovali ni u čemu. Tada. Jasno. Nisu bili svjesni ni tada što se događa. Ako je to tako izjavio, to je vrlo ružno. To je vrlo ružno. Znate što, inače, govoriti o nekakvom hrvatsko-srpskom pomirenju na jedan put, šta je njima uopće došlo? Najprije, Srbi u Hrvatskoj uopće nisu ugroženi. Taj Pupovac, taj Vojislav Stanimirović, ta ekipa, pa nisu oni predstavnici srpske manjine u Hrvatskoj. Pa to je više nego očito. Čiji su predstavnici? Ja ne znam čiji su. U svakom slučaju slušaju svoju braću preko Drine i preko Dunava. Šta im oni imaju reći? Da bi trebali izvršiti u Hrvatskoj. Dakle, ponovo nešto što je nebulozno. Ja ne vidim uopće problem, ne samo ja, nego svi razboriti ljudi, ne vidim. Ja ne znam po čemu su to Srbi u Hrvatskoj, molim vas, lijepo ugroženi. A postoje ugroženi ljudi pravoslavne vjeroispovijesti. Ako je točno da preko 20,000 ljudi se izjašnjava da su Hrvati pravoslavne ispovijesti, da traže svoju crkvu, a to se teoretski ne može dogoditi. Zbog nekakvog straha da se poistovjeti sa
likvidiranom i poklanom Hrvatskom pravoslavnom crkvom koju su partizani skratili za glavu. Donijeli ste nam ovdje još neke stihove, neka i tako završimo. Zapravo, ja često citiram Matoša Krančevića, ali vi ste nam donijeli Šenovu. Da čujemo. Pa gledajte, prije 120 godina na Silvestrovo 1880. To je 140. Šenova Avust piše: svršeni su računi ove godine. Bila je crna po nas Hrvate. Dobrote ne doživi smo nikakove, zla i premnogo. Ne samo ljudi, ne samo Mađari i Austrijanci. I narav se protiv nas urotila. Na nas bijede Hrvate. Hoće li bolje biti? Mora jedan put, te gore ne može biti nego što je sada. Da se ta crna godina i ljuto završi, padala je u danas u Zagrebu tuča. Vrijeme je toplo, vlažno kao u proljeće, snijegu ni traga. Mi stojimo moralno i materijalno u blatu. Hoće li Bog tom bijednom narodu ikada pomoći? Pitao se često za ovih zadnjih dana godine. Čovjek gotovo da zdvoji, toliko se pojavilo kod nas. Kukavica, toliko ništarija i propalica. Toliko imalo poštine da te groza hvata. Poštenje, dosljednost, karakter, dan danas su kod nas gotovo suvišna pojava. Na Silvestrovo 1880. Tadašnji gradski senator August Šenoa. Treba li to komentirati? Pa ja mislim da je svima sve jasno. U gradu Zagrebu, prije 140 godina. Bio je vidovit. Da. Imamo jednu tužnu vijest koja je pogodila tisuće ljudi u Hrvatskoj. Nažalost, naši najbolji ljudi odlaze k dragom Bogu. U nedjelju nas je tako u 74. godini života napustio profesor doktor Slaven Letica. Duboko potresen tužnom vješću o preranom odlasku našeg profesora, u ime redakcije Bujice Z1 televizije i svoje osobno, iskazujem izraze najiskrenije sućuti dragoj Gogi, Bartolu i Frani. Dr. Slaven Letica bio je čest i cijenjeni gost naše emisije. Jedan je od najpametnijih ljudi koje sam upoznao u životu. Mudrim savjetima pomagao mi je kad god je to trebalo. A britkim umom, lucidnim pristupom, perfektnim cinizmom, neizmjernom duhovitošću i beskrajnom toplinom svoje mediteranske duše uveseljavao je baš svako društvo u kojem bi se našao. Silno će mi nedostajati naš dragi Slaven. A još više Hrvatskoj, za koju se poput viteza borio kao vrhunski intelektualac, pametno, sa stilom i velikom ljubavlju. Slavene, Bujica će vas uvijek voljeti i poštivati. S Bogom, dragi prijatelju. Gospodine Tolj, evo, ako ćete vi dvije riječi o profesoru. Slušajte, na onu stranu otišao još jedan čovjek koji bi Hrvatskoj bio i dalje potreban. Ja nisam pobornik oni koji kažu da svaki čovjek koji ode ima zamjenu. Uvijek se nađe zamjena. Ja mislim da nema zamjena. Pogotovo ne za format ljudi kao što je bio Letica, kao što je bio na kraju krajeva i nedavno preminuli, pa nije to tako, koliko je već prošlo od odlaska Tomca. Čovjek koji je istinski doživio obraćenje, postao pošten čovjek, čestit Hrvat. I on je umro. Pa znate ko je na lijevoj toj opciji isto, ovako iznad, što je bio u redu čovjek? Gregar. Ja ću dodati svakako i profesora Banca. I Banac, da, eto. Banac. A ništa, eto, šta ćemo. Gospodine Tolj, gospodine generale, hvala vam lijepa. Napaće me gledatelji, jer s vama još mogu pričati 5 sati, ali vjerujem da ćete mi još doći u Bujicu. Hvala vam na gostovanju. Hvala. Veliki pozdrav svim Hrvaticama i Hrvatima.
Vidimo se u srijedu u 20 sati i 5 minuta.